Dobro večer, poštovani gledatelji, Otvorenom. Ovih dana, kako je najavljeno, otvorit će se tržnice, ali nakon što ispune stroge uvjete za rad u okolnostima epidemije. Je li to šansa za oporavak hrvatske poljoprivrede? Jedna od vladinih mjera je i otkup voća i povrća, te plasman na police trgovina. Kako spasiti ovogodišnju sjetvu, OPG-ove i riješiti problem radova u polju u vremenima kada se borimo protiv koronavirusa? O svemu tome ćemo među ostalim u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Marija Vučković, ministrica poljoprivrede. Dobro večer. Dobro večer. Josip Zaher, potpredsjednik Hrvatske gospodarske komore za trgovinu i financijske institucije. Dobro večer. Dobro večer. Vjekoslav Budanec, predsjednik zajednice Udruga hrvatskih povrćara. Dobro večer. Dobro večer. U Šibeniku je Petar Baranović, predsjednik Udruge profesionalnih ribara Ribarska solidarnost. Dobro večer. Dobro večer. A u Osijeku Mato Brlošić, zamjenik predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore. Dobro večer i vama. Dobro večer. A uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Kriza uzrokovana koronavirusom nije zaobišla poljoprivrednike. Gospodin Antun sadi kukuruz i soju kako bi mogao prehraniti svinje koje uzgaja. Pripremio se na vrijeme, ali probleme tek očekuje. Problem ćemo imati isto tako i sa zaštitom poljoprivrednih kultura, jer moramo znati da sve uvozimo, svu zaštitu uvozimo, nemamo više ni herbosa ni kromosa našega, znači, ama nemamo baš ništa. Šta će se dogoditi ako ovo potraje 2 do 3 mjeseca? Tek ćemo onda vidjeti prave razmjere svega ovoga. Obitelj Mesarić u Međimurju na 42 hektara sadi krumpire. Tek u krizi domaća poljoprivredna proizvodnja postaje strateški interes. Mi moramo smanjiti, ne velim onaj uvoz krumpira ili bilo čega, nego dampinške cijene koje su nas ubijale ovih, i mislim da će tu sad se doći do velikih promjena. Mislim da je ministarstvo shvatilo i cijela vlada da se treba okrenuti domaćem i sigurnijem. Zatvoreni dijelovi tržnica rade već 10 dana, na zadovoljstvo prodavača i kupaca. Znači, radi se o voću, povrću, mlijeku, mliječnim proizvodima i suhomesnatom proizvodu. Naravno, evo imamo i prodavača iz našeg susjednog grada Otošca, koji ima u ponudi i pastrvu. U veleprodaja je stala što se tiče trgovina i toga, malo se uzima. Restorani ne rade, hoteli ne rade, a to sam ja snabdjeva. A slabo, nema prodaje, slabo, nema ljudi, naroda, slabo. A koliko vama znači otvaranje tržnice? A znači nam dosta, kad je bilo redovito od petka do petka, dobro je. Mora se živjeti da se može svoj proizvod prodati. Zašto ne? Seljak je uvijek mogao živjeti ako je radije. Na riječkoj tržnici riba se može kupiti samo na jednome mjestu. Kupci strpljivo čekaju da dođu na red. Ja radim tako da uz put se skoči do dućana, ne znam. Držanje ovih pravila, evo čak i bez maske, mislim da ljudi... Na redu sam, čekao sam dugo, hvala. Pa danas smo radili, pa ljudi dolaze ono, na svaki 10 minuta, pola sata. Plava vam je u principu, eto tako da budu ljudi zadovoljni, kilo je 20 kuna, ništa se nije dizalo i to je to. Tko ne može prodavati na tržnici, mora se prilagoditi novim okolnostima. Telefonske ili internetske narudžbe i dostava sve su popularniji. U jednom danu se dogodio bum, ono, otvorio sam stranicu, 3 dana, stvarno svi prijatelji podijelili i eto ga, hvala Bogu, dobro, riješit će se većina proizvoda. A trenutno je to izlaz iz ove situacije da baš ovoga ne moramo sve to zajedno bacati. Tako da, ajmo reći, nužno zlo u ovom trenu, a u budućnosti vidim sigurno veliku perspektivu u ovom načinu prodaje. Dostavljaju se i mliječni proizvodi. Promet je za trećinu manji nego prije krize. Što i nije puno, s obzirom na situaciju. Tako da su mi zadovoljni, a i najbitnije od svega da proizvodi ne propadaju. Treba mi mlijeko za moje potrebe, pa sam evo skupila s njima preko društvenih mreža u kontakt. Momak je se odazvao i eto, hvala mu lijepa. Novonastala situacija napunila je s druge strane police trgovina ekoproizvodima. Sad imamo puno veću količinu robe i puno više možemo prodati i dostupnije našim kupcima, zato što mi radimo sa domaćim OPG-ima koji sad robu koju bi plasirali na tržnicama plasiraju naravno kroz naše dućane. Sljedećih dana, vjerojatno prije Uskrsa, očekuje se otvaranje tržnica. Ići ćemo sa onim mjerama koje će omogućiti funkcioniranje i posebice ići za tim da sve ono što proizvode naši poljoprivrednici, naši OPG-ovi, bude konzumirano na primjeren način i da građanima opet na siguran način omogućimo i taj iskorak prema tržnici, ne na način kako je to bilo prije, nego na način koji je siguran i primjeren.
mislim da nije u pitanju jedan ili dva dana, važnije je da u taj sljedeći korak popuštanja krenemo spremni, pripravni, kako ne bi izazvali neka nova žarišta širenja epidemije. Lokalni stožeri već pripremaju uvjete za rad tržnica u novom režimu. Drive-in tržnica na Zagrebačkom Žitnjaku čeka prve kupce na kotačima. Gdje će biti omogućeno našim građanima da dođu na ovu lokaciju bez kontakta, dakle bez izlaska iz automobila, da obave kupnju. Evo, završavamo zadnje pripreme i mi ćemo biti danas biti spremni za otvaranje ove lokacije. Prilagođavanje tržnica i trgovina, nadaju se poljoprivrednici, barem će malo ublažiti tešku situaciju u kojoj su se našli. Nadamo se da štete neće biti prevelike i ogromne, a svi oni koji su doživjeli, nadamo se da će država pronaći načina i modela da ih se obeštete. A večeras vas na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno pitamo, može li Hrvatska proizvoditi hranu za svoje potrebe? Neke od komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Ministrice, ušli smo u veliki tjedan. Priča se o otvaranju tržnica. Građani se žele opskrbiti svježim voćem, povrćem za uskrsni blagdanski stol. Hoće li biti tržnica otvorena ovaj tjedan? Pa evo, čuli smo i predsjednika Hrvatske vlade i potpredsjednika vlade. Dakle, tržnice su bile zatvorene nekoliko dana u cijelosti, pa je bilo promjena odluke koje su pomalo otpuštale režim rada na tržnicama, učinile naše proizvode dostupni građanima. Želim zahvaliti svim hrvatskim poljoprivrednicima. Pokazali su i snalažljivost, mm-hmm, i volju, i fleksibilnost, i strpljenje, i dali su podršku radu stožera zajedno s nama. Pripremamo tržnice na sljedeći iskorak, kao što je to rečeno ovdje. Ja vjerujem da će hrvatski građani moći kupiti svježe, dobre, manje rizične, treba to ponoviti, stalno to ponavljam, hrvatske proizvode. Kako će izgledati, pretpostavljam na način na koji to već komuniciraju i lokalni i nacionalni stože, razmaci 3 do 5 metara, pleksiglas i tako. E sad, samo da još jednu dvojbu riješimo. Došla je vijest, primjerice, da se sutra otvara tržnica u Samoboru, gdje će OPG-ovi imati svoje kućice. Koja je razlika? Kućice, dakle, mogu već sada? Ako su kućice specijalizirani zatvoreni objekti, kako je to dozvoljeno odlukom, onda mogu. Drive-in, vidjeli smo u prilogu uskoro. Pričekajmo konačnu odluku. Dobro. I ribarnice također, polako, sutra dolac. Tako je, oni su već pod postojećim proširenjem. Gospodine Budanec, vidimo, voćari, povrćari se snalaze, online aplikacije, društvene mreže, dostava u stanove, u kuće. Kako to funkcionira i koliko su zapravo štete? Pa štete su direktne zato što su ljudi naviknuli ipak prodavati kroz tržnice. I sad, znači, čim se zatvorila tržnica, treba se u par dana priviknuti na neki novi sistem rada. Mi smo kao zajednica Udruga hrvatskih povrćara već prije 3 godine krenuli u jedan vid takve prodaje i obilježavanja sljedivosti proizvoda, pa smo napravili projekt sa tvrtkom Vimi, tako da smo već polako neke proizvođače, naše članove, uvrstili u tu platformu gdje se može vidjeti točno porijeklo robe. Znači, kupac može doći do informacije gdje je proizvedena roba, na kojem OPG-u. Znači, tu cijelu sljedivost može vidjeti. I danas je to pokazalo se zapravo kao jedna nova mogućnost, i pogotovo u ovakvim situacijama kad se dogodi ovakva kriza, da se zatvore redoviti kanali prodaje, znači kao što je tržnica, veletržnica i tako dalje. Koliko se OPG-ova našlo upravo u takvim ponudama i prodaji putem online aplikacija? Pa dio se snašao, nažalost, ne svi. Ne svi, iz razloga što znamo da je dio naših OPG-ova, znači, su i starije populacije, znači nisu svi ni toliko informatički pismeni, znači nisu svi toliko mobilni, znači nisu snalažljivi, jer kad neko, ne znam, cijeli život prodaje na tržnici, teško je sa njemu u 2 dana preći na neki novi sustav prodaje. Ali problem je tome što naši OPG-i nisu organizirani, znači nisu povezani međusobno u neke asocijacije kao što su zadruge, organizacije proizvođačke. To je problem i to se pokazalo u ovoj situaciji, zapravo da je to godinama gomilan problem, nije to nešto novo. To se već godinama ti problemi vuku, ali danas je došlo, evo, do kulminacije baš iz razloga što su došle neke izvanredne situacije. Koliko će vam pomoći eventualno ovo tjedno pred Uskrs otvaranje tržnica?
pa pomoći će, dio robe je već pri kraju da se proda. Tako da, evo, ovo je udarni tjedan zapravo pred Uskrs. Roba je tempirana da bude za Uskrs. Znači, tipična sezonska roba kao što je salata, mladi luk, rotkvica. Tako da, evo, ljudi će moći kupiti domaći proizvod za Uskrs. Uh-huh. Idemo do Šibenika. Tamo je gospodin Baranović koji je upravo došao u naš studio sa rive. Stigla je kočarica. Je li bilo ribe? A evo, običajan ulov. Uh-huh. Redovan. Dobro, ovo korizmeno vrijeme u Dalmaciji pogotovo, ali i u drugim krajevima konzumira se riba. Kako je sve to do sada se odvijalo u ovo vrijeme pandemije koronavirusa? Pa ja moram reći šokantno. Nas je ova pandemija zatekla u generalno jednom vrlo šarenom stanju u sektoru od onih koji stoje dobro, o kojima je politika vodila računa proteklih 10-15 godina, pa do niza, do stotina onih profesionalnih ribara, ja bih kolokvijalno nazvao OPG-ovi sa plave brazde, koji su i onako anemični, slabi u poslovnim problemima ušli u ovu krizu. Sam početak pandemije, šok, zatvorene ribarnice, obezglavljenost, da li ići na ribu, ne ići na ribu. Međutim, iskomunicirali smo s Upravom za ribarstvo, s resornim ministarstvom, dobivali smo dosta relevantne informacije i nekako smo se ovih zadnjih desetak dana prestrojili. Čini mi se da se nešto počelo kotrljati i dešavati, a i same mjere koje su donesene generalno, a i one sektorske, držim da bi mogle prilično amortizirati ovu situaciju. Uh-huh. Kakvo je stanje u ribarstvu, odnosno vidimo neke ribarnice su zatvorene, neke bi se mogle otvoriti. Hoće li vam to pomoći u sljedećim danima pred Uskrs? Pa moglo bi pomoći. Generalno mi moramo poraditi na tome da se bolje plasira riba na domaće tržište. Ja o tome osobno govorim dugi niz godina. Nažalost, malo toga se na tom polju napravilo. Sad u ovoj situaciji kad se i priprema dio flote na privremenu obustavu ribolova koju su iskreirali na relaciji Zagreb-Brisel i što mi ribari pozdravljamo, onaj dio ribara koji ostane aktivan će, ukoliko se otvore ribarnice, puno lakše plasirati svoj ulov. To je stvar koja je elementarna i koja se jednostavno mora riješiti. Ja moram biti iskren pa reći, uz svo dužno poštovanje prema onome što radi nacionalni stožer i ja im u svoje osobno ime i ime mojih kolega zahvaljujem na tome. Držim da se i do sada moglo stvoriti pretpostavke da sve javne ribarnice, komunalne ribarnice poput splitske, zadarske, šibenske, riječke, zagrebačkih ribarnica na Docu, mogle su one raditi da je bilo malo više dobre volje i da se iskomuniciralo s nama koji smo iz branše. Mislim da ne postoji nikakva sigurnosna razlika između načina na koji se plasira voće i povrće u infuziju u trgovačkim centrima do onoga što se može organizirati i na komunalnim tržnicama, kako zelenim, tako i na ribarnicama. Dakle, politika je ovog trenutka na potezu da promptno stvori pretpostavke da se zaštiti hrvatski seljak i hrvatski ribar. To definitivno treba napraviti odmah. Ministrice, je li moglo bolje? Pa evo, ja mislim da je gospodin Baranović potvrdio da smo učinili značajne korake kako bi zaštitili svoj sektor ribarstva. Najprije smo u prvom setu mjera predvidjeli određena nacionalna sredstva, tako smo radili i za poljoprivredu, određene korake kako bi im evo pokušali barem dijelom nadomjestiti kratkotrajno izgubljene kanale, a isto tako smo se spremili za pregovore s komisijom. Kao što se vidi i proteklih dana, ti pregovori s komisijom će vrlo vjerojatno dobro završiti na način da su doista, a bilo je potpuno različito na početku, uvaženi svi temeljni prijedlozi i Hrvatske kao zemlje i kao predsjedateljice trenutno Vijeća za poljoprivredu i ribarstvo. Naravno, pokreću se i pravilnici za nacionalne potpore, obrzava obrade, radimo sve što možemo i pokušat ćemo nadomjestiti evo u što kraćem roku ovaj jedan izgubljeni period što se tiče dijela dohotka, ali koji je bio zbog poštivanja ljudskih života. Mm-hmm. Slažem se s gospodinom Baranovićem da trebamo zajedno svi učiniti sve što je moguće da povećamo domaću potrošnju ribe jer je ona izrazito niska. Idemo, gospodin Baranović ima kratku repliku. Samo bih molio režiju ako možemo dobiti malo jači povratni ton iz Šibenika. Izvolite, gospodine Baranoviću. Pa moram reći nešto što baš jako često ne izlazi iz mojih usta. Inače, ljudi koji me znaju u ribarstvu zadnjih 20 godina me doživljavaju kao žustrog kritičara, ali ovaj put ću reći nešto atipično, a to je
odista ono što je napravila uprava i ministarstvo zadnjih dana i kako su i na koji način iskreirali stvari, moram biti pošten pa priznati da je to u skladu sa nekim maksimalnim mojim procjenama da se može napraviti u ovim okolnostima. Dakle, ovaj put ocjena vrlo dobar, odličan što se tiče onog što je resorno ministarstvo napravilo. Propusti koji se tiču uvjeta za distribuciju ribe ovog momenta su kombinacija između objektivnih okolnosti, tragičnih, teških, u kojima smo se našli svi zajedno kao društvo, i možda malo birokratske krutosti i nerazumijevanja stvari, ali eto, ja apeliram i naglašavam da je potrebno to napraviti, apeliram da se hitno prilagodimo situaciji i da poštivajući sve maksimume prevencije na tržnicama osiguramo prostori za seljaka i za ribara, za domaće proizvode. Idemo do Osijeka, do gospodina Brlošića. Jeste li vi zadovoljni sa ovim mjerama, odnosno koliko su ovih dana ugroženi OPG-ovi? Tko je najugroženiji? Cvjećari, ako se ne varam. Pa, zasigurno da smo zadovoljni sa mjerama koje su došle. Mi smo već evo 13. bili u Ministarstvu poljoprivrede, gotovo 29 mjera smo predložili koje su se trebale donijeti. Malo se ipak nešto kasni, ali uvijek je dobro nešto kada se na vrijeme napravi. Držimo da možda nije puno vremena izgubito, ali zasigurno ne možemo biti zadovoljni u onom trenutku kada su te mjere donešene. Dakle, mi smo u tom trenutku prekinili prodaju domaćih poljoprivrednih proizvoda, a s druge strane smo imali enormni uvoz svih tih poljoprivrednih proizvoda koji su dolazili direktno u trgovačke lance. Ujutro je kamion došao, već poslije podne je bilo na tržnici. A s druge strane, kada je putnik koji, ili radnik koji je radio možda u Italiji u tom području koje je bilo krizno, možda je i brao tu salatu. Dakle, on je, kad je došao u Hrvatsku, 14 dana trebao biti u karanteni, a ovo povrće je direktno išlo na trgovačke police. Pozdravljamo odluku i mora se vratiti tržnice. Moramo vratiti našim domaćim poljoprivrednim proizvođačima da mogu plasirati svoje proizvode i to je dobar put. Krizni stožer je dobro odlučio, zahvaljujemo se na toj odluci. A tko je najviše izgubio? Sigurno je da u ovom trenutku su cvjećari najviše izgubili, jer oni su također proizvode koje su trebali plasirati u proteklih 20 dana. Nažalost, takve kupnje nije bilo, bilo je onemogućeno i oni su te proizvode doista morali uništiti. Dakle, sigurno broj jedan su cvjećari, zatim slijede povrćari. Vidimo da se polako situacija popravlja. Nadamo se da će se svi naši proizvođači OPG koji će prodavati i svi naši potrošači koji će doći kupiti, neće se puno zadržavati, koristit će, ponašat će se sukladno svim mjerilima koje treba poduzeti prilikom kupnje tih proizvoda. Oni će imati sreću kupiti domaće, kupiti svježe i nadamo se da neće biti gužvi i da će te tržnice nesmetano raditi. Sigurno da u poljoprivredi doista imamo izuzetno puno problema. Tko je više izgubio? Pa evo, možemo pitati 110.000 poljoprivrednika možda što bi u ovom trenutku bilo najbolje. Zasigurno sve one poljoprivrednike koji se bave poljoprivredom u ovom trenutku, isplata potpora u punom iznosu bi doista bila izuzetno velika pomoć poljoprivrednicima. Osobno ne znam zbog čega ona već nije isplaćena. Hrvatska poljoprivredna komora je tražila da to bude do 15.4. Vidimo da vlada, evo, pozdravljamo odluke vlade koja je u 14 dana pronašla 30 milijardi kuna pomoć gospodarstvima za održavanje postojećih radnih mjesta. Ja ne vidim sad u čemu je problem, zašto se ovih, ne znam, milijardu i nešto miliona kuna ne može isplatiti do 15.4. novci koji su predviđeni u proračunu plus ona razlika koja bi trebala doći do punog iznosa. I to bi zaista bila izuzetno velika pomoć poljoprivrednim gospodarstvima. I ovdje moram naglasiti, ta sredstva koja trebaju sjesti na račune poljoprivrednika, ona su za proizvodnu 2019. godinu. Pred nama je sjetva, pred nama je velike investicije, moramo investirati, moramo uložiti. I dakle, doista velikom broju, dakle, radi se o 110.000 poljoprivrednika. Dobro. Ovo bi bio prioritet broj jedan. Ministrica, što je s isplatom? Pa najprije želim reći da mjere
koje se odnose na potporu zapošljavanju, na isplatu plaće plus doprinosa, to više nije minimalna neto plaća, na kredite, moratorije i sve ostalo se jednako odnose na poljoprivredu i ribarstvo kao i na druge sektore. Ja bih htjela da Hrvatska poljoprivredna komora i svi naši poljoprivrednici doista to vide. Znači, nisu to mjere za druge gospodarske resore, nego isto za poljoprivredu i ribarstvo kao i za sve druge resore. To što se mi u poljoprivredi trudimo još na ovaj način s desecima drugih mjera pomoć sektora, ne znači da su te mjere manje naše, kao i, znači, to su zajedničke mjere hrvatske vlade za sve sektore gospodarstva po jednakim kriterijama. Pa tako za poljoprivredu i ribarstvo. S tim da je tu trebalo uložiti još malo veći trud. Što se tiče isplata za potpore, do sada je isplaćeno 3 milijarde i 50 milijuna kuna. Planirano je 3 milijarde 850 milijuna kuna po podnesenim jedinstvenim zahtjevima. Znači nikad više. 420 milijuna kuna više. Predujam išao u 11. mjesecu, prva rata u veljači i druga rata je kao i svake godine u mandatu ove vlade. Prije to nije bilo tako redovito i tako brzo. Uspostavljena da sa početkom od 15. travnja. Mi smo već počeli izdavati odluke. Svjesni smo da svako ubrzanje vrijedi poljoprivrednice, ali moramo svi biti solidarni u društvu. Nije bilo lako sad pronaći sve ove novce, sve nove potpore. Imamo podršku u vladi da se požurimo, da i brže isplaćujemo nego što smo komunicirali. Nikad manji preostali iznos, ostalo je 800 milijuna kuna, a ne milijardu kuna. Znači, učinit ćemo sve da to bude brže, s tim da neke odluke će morati podržati komisija vezano za izravnanja. Evo i danas smo išli mijenjati zakon u Saboru, obrazlagali smo kako ne bismo zadržavali isplate poljoprivrednika. Ja znam gospodina Zahera, ali idemo do Osijeka, kratko. Pa, ministrica dobro zna. Dakle, kada sam rekao puni iznos, onda bi to ipak bilo nešto preko milijardu kuna. I doista, mi poljoprivrednici ne možemo razumjeti, ovo su doista izvanredne situacije, da se ne može u ovom četvrtom mjesecu isplatiti ama baš cijeli iznos potpora, ponavljam, za 2019. godinu. Gospodine Zaher, prije nego što ste došli u HGK na mjesto potpredsjednika za trgovinu i financije, imate bogatu, mogli smo reći, karijeru u trgovačkim lancima. Jedna od mjera hrvatske vlade je da 60% trgovačkih lanaca mora imati domaće proizvode. Ne? Ne. Krivo sam nešto rekao. Odluka koju je hrvatska vlada usvojila je dakle da javni naručitelji, to je javni sektor, trebaju koristiti obvezatno članak 284 Zakona o javnoj nabavi, naručivati svježe u kratkim lancima opskrbe s manjim transportom. Da, to sam mislio. Kakva je situacija ovih dana u trgovačkim lancima? Dakle, i trgovina i trgovački lanci su suočeni s ovom situacijom. Kako, evo, slušamo o poljoprivredi, nitko od nas u svojoj karijeri, a niti dakle, u duljem periodu nije doživio ni proživio. Ne daj Bog da se ponovi. Dakle, situacija snabdjevanje, kao što svi skupa vidimo, je redovno. Opskrba funkcionira u ovako teškim uvjetima i ja stvarno, dakle, u ime Hrvatske gospodarske komore i svoje ime se zahvaljujem svim onim trgovcima, svim trgovkinjama, svim blagajnicama koje stvarno naporno rade da bi ovim smanjenim lancima opskrbe drugim, vidimo i tržnice i niz drugih stvari, koji su stali, snabdjevaju i uspiju snabdjeti kompletno stanovništvo. Reći ću ovdje, dakle, još nešto. Mi smo za ovo preduskrsno vrijeme zatražili od stožera malo produženje radnog vremena negdje do 7 ili 8 sati na traženje trgovačkih lanaca da bi bilo to čim kvalitetnije. Moram još jednu stvar reći, gospodin Brlošić je rekao, dakle, da li salata iz Italije dolazi u trgovačke lance na police direktno, ko je bravo, ko nije. Moram reći, dakle, da sasvim sigurno svaki proizvod u bilo koji trgovački lanac u Hrvatskoj dolazi čist, dolazi sanitarno pregledan, dolazi fitopatološki pregledan i upravo zbog toga je, a vjerojatno ćemo kasnije razgovarati o tome, potrebno da OPG i da naša domaća proizvodnja bude sljediva. Ne mogu pojedinačno odraditi snabdjevanje trgovačkih lanaca. Moramo raditi da li na proizvođačkim organizacijama, da li na otkupnim stanicama, da li na zadrugama. Dakle, neko ko objedinjuje da bi taj plasirao na trgovačke police.
nijedan trgovac, nijedan trgovački lanac, dakle, ništa protiv domaće proizvodnje nema, da pače, dakle, svi vidimo u ovim aktivnostima i marketinškim i svim drugim nastupima da je hrvatski proizvod poželjan proizvod na našim policama. Nema niti jednog trgovačkog lanca koji nema, dakle, u svojoj aktivnosti vidimo hrvatski proizvod, okusi ovakvi, onakvi. Dakle, vjerujem da je tome pridonijela i naša aktivnost stara 20 godina. Kupujemo hrvatsko, riba hrvatske, jedi što vrijedi, tako, niz tih aktivnosti. I vidimo, dakle, da to daje rezultat. Gospodine Budanec, koliko u trgovačkim lancima zaista ima domaćih proizvoda? Pa to je teško ovako procijeniti, posebno zbog toga što hrvatski poljoprivrednici nemaju proizvoda kroz cijelu godinu. Konkretno govorim za povrće. Znači, nama nedostaje konstantno zaštićenih prostora, znači kao što su staklenici, plastenici. Zato smo predložili ministarstvu određene mjere da se to olakša, da se znači podignu takvi zaštićeni prostori. Na taj način bi mogli imati, ne znam, povrće, salatu, bilo što i kroz zimu. I znači i u periodu kad ne raste na otvorenom. Mi na ovaj način sigurno 40% vremena nemamo u Hrvatskoj ni mogućnost proizvoditi takvo povrće jer nemamo uvjete i znači, na taj način se uvozom se namiruje taj dio znači, u trgovinama tih proizvoda. Kada bi se potaknulo hrvatske proizvođače da rade na taj način, znači, da im se pomogne da dobiju uvjete znači, od zaštićenih prostora, navodnjavanja, grijanja tih prostora, znači jeftinije energije, da se nađe način da se koriste recimo geotermalni izvori. To bi bilo zanimljivo, a u Hrvatskoj toga ima dosta. Znači, mi bi mogli čak imati višak povrća, a ne manjak kao u ovom trenutku. Tako da teško je procijeniti u kojem periodu godine koliko je odnos domaće, koliko uvozne robe. Nažalost, Hrvatska je konstantno u deficitu sa povrćem. Ministrice, najavili ste aplikaciju Digitalna tržnica. Što će to značiti? Pa evo, nećete mi zamjeriti ako samo se osvrnem kratko i na ove riječi vezano za povrće, plastenike, staklenike, tu proizvodnju koja stvara višu dodanu vrijednost. Mislim da se može potvrditi da smo mi pristupili određenim aktivnostima na temelju razgovora sa nadležnim odborom za povrtlarstvo i prije pojave ove krize i da će to uroditi određenim plodovima. Što se tiče naše digitalne tržnice, ovo je ministarstvo poduzelo niz koraka ka digitalizaciji sektora, promovirajući poruku da je poljoprivreda poželjna i da ona, iako na najbolji mogući način veže čovjeka i tlo na specifičan način, kao možda nijedna druga djelatnost, da su je kroz povijest uvijek na dobro nosile promjene, modernizacija, nove tehnologije i industrija. Zato smo pokrenuli elektronsku poljoprivrednu iskaznicu, izgradnju izvještajnog upravljačkog sustava, nakon toga sustav e-savjetnik i sad je došao na red. E, ovaj treći korak doista je bio ponukan ovom krizom, to mora reći. Znači, sad je na redu digitalna tržnica, online platforma, neki naš nacionalni lanac, stvaranje jednog našeg nacionalnog lanca, nacionalne platforme. S tim u vezi primili smo puno poruka, puno poziva za suradnju, puno opisa drugih postojećih platformi. Sve su dobro došle, nastojat ćemo ugraditi, ali Ministarstvo poljoprivrede sa svojim sustavom, sa svojim bazama, sa svojim oznakama kvalitete, procjenama količine, mora odgovarati nacionalnom platformu i mi smo tu odgovornost preuzeli. Hoće li svi morati biti u toj digitalnoj tržnici? Neće morati svi biti. Naravno da je tržnica kao burza, bila ona digitalna ili ne, stvari izbora, a mi ćemo učiniti sve da nam se pridruži što veći broj i da ljudi budu zadovoljni. Gospodine Baranoviću, što smo naučili iz ove situacije u kojoj smo se, nažalost, zbog koronavirusa našli? Pa, naučili smo, ja se nadam da je potrebna promjena paradigme. I to na način da riječ kolege Brlošića i moja bude jača i teža u percepciji hrvatske politike od riječi bilo kog predstavnika trgovačkih lanaca. Mislim, da se mi ne lažemo odnosi, vi ste postavili pitanje prisutnosti domaćih proizvoda na policama trgovačkih lanaca. U domeni rinfuze, voća i povrća, ja vas uvjeravam, radio sam te analize svojedobno kao saborski zastupnik, udio naše robe je maksimalno do 30%. Jednako tako i prisutnost hrvatske ribe u viltrinama i na policama trgovačkih lanaca. Situacija se donekle u domeni ribe mijenja zadnjih godinu, dvije dana, ali još uvijek je to i kad je u pitanju proizvod hrvatskog seljaka i ribara daleko od onoga što je poželjno. Ja se osobno nadam da ćemo iz ove teške
situacije povući pouku i da ćemo se stvarno potruditi da postanemo samo dostatni u poljoprivrednoj proizvodnji, jer svako onaj ko misli da ova država može biti prosperitetna i bogata dok uvozi krumpir, salatu, voće, povrće, ribu u konzervama pokraj svojih proizvođača, i onaj ko misli da mi možemo biti gospodarski jaki dok imamo strašan deficit u prostoru prehrane, dakle jako lošu bilancu u odnosu uvoza i izvoza, taj se grdno vara, taj ne razumije temeljne stvari u gospodarstvu i u politici. Gospodine Brlošiću, dakle, hrvatski seljak i hrvatski ribar prije svega. Gospodine Brlošiću, kakva je situacija sa ovogodišnjom sjetvom, radovi u polju? Kako to sve funkcionira, primjerice, sa e-propusnicama ovih dana? Mogu li poljoprivrednici do svojih polja? Dakle, najviše pitanja upravo dolazi od poljoprivrednika. Kako mogu otići u drugo mjesto prebivalište, tamo se nalazi neki voćnjak. Imali smo do sad, doista, mislim da ovo sad neki treći model davanja propusnica. To je doista se zakompliciralo. Gdje imamo nositelje OPG-a, članove toga OPG-a, zatim imamo članove tog gospodarstva koji nisu upisani i oni trebaju raditi. Imamo dosta građana koji van svog mjesta prebivališta imaju nekakvi svoj voćnjak, vinograd ili nešto gdje moraju raditi. Dakle, i izuzetno velik broj je ljudi koji tu trebaju doći na to polje obrađivati. Također i oni ljudi koji rade, dolaze raditi za dnevnicu, također kako će oni doći do tih polja. Trenutno malo upućeniji su uspjeli doći do tih propusnica. Evo, ja sam koristio jutro dolasku u Osijek i ovdje, također te propusnice, one idu, ali izuzetno još veliki broj ljudi to nema. Ja se nadam da će se to riješiti, ali treba hitno rješavati, jer mi smo u polju. Danas svaki dan su traktori u polju, radi se prihrana jesenskih usjeva, sjetva novih usjeva. Za sada to sve ide dobro. Imali smo problema u onom dijelu gdje su nam bile zatvorene trgovine rezervnih dijelova. Evo, zahvaljujem se stožeru. Konačno je uvrstio i prijedlog Hrvatske poljoprivredne komore da se te trgovine moraju otvoriti. Dakle, mi danas u lancu imamo, funkcionira sve. Možemo i imati repromaterijal, sjeme, gnojivo, zaštitna sredstva, trgovine, rezervne dijelove, servise. Sve funkcionira. Ja se nadam da ćemo mi tu sjetvu odraditi kvalitetno. I ponavljam, da ovi potpore dođu, moćemo više investirati i imat ćemo sigurno veće prinose. Vrijeme nam baš u ovom trenutku ne ide na ruku, ali nadamo se da će se to, da će doći kiša na vrijeme i donesti ono što je trenutno sada u ovom trenutku u slavonskoj zemlji najpotrebnije. Da, a što je rekao, što smo čuli, zapravo važno je da u ovoj cijeloj situaciji, što ste rekli, trgovine, što je najvažnije za građane, funkcioniraju i opskrbljuju se. Naravno, dakle, ovo, mislim, svi su u pravu, i gospodin iz Osijeka, i Brlošić, Šibenika, i gospodin Varanović. Uh-huh. I ministrice, ja ovom prilikom apeliram, dakle, nema nekakvih problema, neće tu biti. Trgovina i trgovački lanci će i dalje ostati najveća opskrbna sila u Hrvatskoj, dakle, kao što je to i vani. Poželjna, sasvim sigurno, i web platforme i dostava od vrata do vrata u ovom kriznom vremenu. Ali, dakle, apeliram i ovom momentu, ministrica je tu, krasno je počela i radi, dakle, da se stvarno, da bi ne bi bilo ovakvih problema u budućnosti, odradi do kraja strategije poljoprivredne hrvatske proizvodnje, spušta na regionalne razine. Kao što vidimo, to je ministrici jako dobro poznato, njen kraj Metković mandarina, koja nema više problema u plasmanu u Hrvatskoj, gdje smo upravo preko takvih organizacija napravili i plasmane prema zapadnoj Europi, prema istočnoj Europi, svuda. Dakle, nije problem u Međimurju s krumpirom, dakle, ponovo proizvođači preko svojih organizacija plasiraju. Imamo nekoliko jakih, poput PIK Vinkovce, koji ima jedno 5-6 otkupnih mjesta, imamo Marinadu, imamo niz drugih, dakle, koji se već bave. Regionalnim strategijama poljoprivrede, dakle, doprinjet ćemo to da se takva mjesta tehnološki, logistički opreme i da na svaku policu trgovačkog lanca to dostave. Dakle, tad ponavljam, ni ministarstvo, dakle, država, ako želi biti jaka, ako želi sugerirati, ako želi to, a vjerujem da želi,
i ministarstvo, nitko drugi ne može, niti može biti jači, niti može raditi drugačije. I podržavam ovu mjeru koju je ministrica najavljala u javnim, dakle, opskrbnim, odnosno tražiteljima, da se ide, dakle, na sljedivost, da se ide na kratke lance dobave, da se ide na niz tih stvari koji će taj proizvod naći najbliži put na taj plasman u javne ustanove, poput vrtića, škola, dakle, policije, vojske i svega. Pa, hvala lijepa. Znači, želim samo kratko reagirati što se tiče elektronskih propusnica. Naravno, da je bilo i dvoumljenja i različiti korak. Pa to je specifična situacija koja se nije nikad pojavila. Međutim, ovdje mi izdajemo propusnice za obiteljska poljoprivredna gospodarstva i isto tako za sezonske radnike. Problem po problem se rješava i mislim da će gospodin Brlošić to reći. Pa evo, spomenuo je otvaranje trgovina repromaterijalom, primjerice poljoprivrednom mehanizacijom, zahvalio je stožeru, a mi smo ga osobno telefonom obavijestili dva dana prije kad će točno. Znači, ići na koji način se i na koji način se zalažemo za otpuštanje. Do sada je Ministarstvo poljoprivrede predano zahtjeva za 29.000 elektronskih propusnica i izdano je otprilike 26.000 propusnica. Ove 3.000? To je točan podatak. Dio je odbijen, a dio se žurno rješava. To je točan podatak. Što je sa radnom snagom u ovoj situaciji? Pa, radna snaga je standardni problem u Hrvatskoj, pogotovo u poljoprivredi. Znači, to su radno intenzivne kulture kao što je povrće. I nažalost u Hrvatskoj je sve manje takvih radnika. Ove godine sezona je bilo čak i uvoza radne snage. Ministarstvo odobravalo kvote, znači to znamo. U ovom trenutku je to malo otežano zbog, znači, putovanja ljudi, znači čisto iz, ako su iz drugih mjesta, ali evo to sa e-propusnicama se rješava. Ali mi smatramo da evo ovo je trenutak, znači i kad se ovakva kriza pojavi, onda mi vidimo sve slabosti, znači, našeg sustava koji nije dovoljno organiziran. I tu je sad prilika da se zapravo pokrene ta proizvodnja, da se organiziraju poljoprivrednici i da se kroz mjere vlade, koja će, ja vjerujem, uslijediti, da se ta proizvodnja stavi na zdrave noge i da krene, da u buduće nemamo ovakvih problema. Ministrice, neke zemlje Europske unije, čini mi se, nezaposlene prebacuju u poljoprivredu kako bi se spasila. Je li kod nas zatim ima potrebe, nema? Evo, vidjet ćemo. Znači, što se tiče radne snage, potencijalni je problem. Trebamo tu situaciju dobro i pomno promatrati. Za sada se stvari pokreću, idu, a bude li nedostala radna snaga, naravno, ja neću prejudicirati rješenja sada, ali naravno da je logično promišljati se kako nezaposlene usmjeriti da rade tamo gdje je potrebno. Postoje naravno i specijalizirani radovi poljoprivrede koji ne može svatko raditi, ali evo, kao što sam rekla, rješujemo problem po problem, svjesni smo potencijalnog problema, radimo na tome. Može li Hrvatska proizvoditi hranu za svoje potrebe? To smo gledatelje večeras pitali na našoj stranici na Facebooku. Pogledat ćemo što pišu, pa ćemo ići na završne riječi. Imamo još 7 minuta emisije. Ivica Kolić, naravno da može, uz nužni dio reorganiziranja davanja poticaja uz planiranu proizvodnju po regijama i potrebama, a ne da se sije i sadi ono što netko proglasi da je in. Nezanimljivije i nužne kulture dodatno stimulirati, ostale strogo kontrolirati, profitabilne pustiti tržištu. Zoran Košpenda, naša zemlja je plodna, imamo je u izobilju, ali da bismo je obrađivali, moramo smanjiti poljoprivrednu birokraciju i dati punu podršku države seljacima, tako da pošteno živi i onaj s 2 krave i 4 jutra zemlje. Dragan Halilović, Hrvatska je hranila Jugoslaviju i izvozila u Rusiju, pametnom dosta. Antun Vinković, što za svoje potrebe? Pa možemo proizvoditi za cijelu centralnu Europu, ali nećemo jer to ne bi zasitilo uvozni lobi. Vladimir Krušić, naravno da može Hrvatska prema nekim analizama, može prehraniti do 12 milijuna ljudi, naravno u svu modernu tehnologiju, od navodnjavanja do svega ostalog. Ljubica Jurković, naravno da može, ako je Slavonija nekad hranila 20 milijuna ljudi i još izvozila žitarice i stoku, zašto danas ne bi mogla hraniti cca 4 milijuna ljudi? Prepreka je uvozni lobi i tome treba stati na kraj. Uvoz da, ali treba točno definirati kvalitetu robe koja se uvozi i to oznakom 1A kvaliteta. Pa tko voli, neki izvoli, a na to imamo pravo, kao i neke druge članice Europske unije koje su tako ograničile uvoz i konkurenciju domaćoj proizvodnji. Štefica Mezdić, pandemija je naša prilika za potpuni zaokret u kojemu poljoprivreda mora biti glavni pokretač gospodarskog procvata, ali i uporište nacionalnoj sigurnosti.
Marijan Marinović, Hrvatska po površini poljoprivrednog zemljišta može proizvoditi hranu za puno više ljudi, a ne samo za nas. Pogledajmo Nizozemsku, ima 4 puta više stanovnika od nas, a 50% manje poljoprivrednog zemljišta. A što rade? Još jedna, Boris Sotošek, Hrvatska može ako politika posluša struku, a građani politiku i struku. Hrvatska pakiranja hrane treba označiti crveno-bijelim kockicama i kupovati Hrvatsko. Ako kupujemo Hrvatsko, štitimo radna mjesta u Hrvatskoj. Domaća hrana i alternativni izvori energije mogu nadoknaditi izgubljeno u korona recesiji. Pokrenimo javnim radovima, navodnjavanje i plovnost kanala Sava-Dunav. Gospodine Baranoviću, pri kraju samo da vas pitam, hoće li možda biti otpuštanja zbog ove krize u ribarstvu? Pa ja osobno ne znam za takve primjere. Na kraju krajeva i sam naziv udruge koju predstavlja ribarska solidarnost tog među nama živi i mi se u ovako teškim situacijama zbijemo za kraj. Ono što želim prokomentirati i na ove stvari koje su komentirali sami gledatelji. Samo dostatnost u proizvodnji hrane je temelj nacionalnog suvereniteta. To je prvi aksiom stvarne nacionalne sigurnosti i ako to neko nije shvatio sad u ovoj situaciji, onda mislim da neće nikad shvatiti. To je imperativ kojim se trebala baviti nakon ovog iskustva i evropska politika na razini evropske zajednice, ali isto tako i sve nacionalne politike. Dakle, hrvatski seljak i hrvatski ribar prije svega, a završno moja poruka i apel hrvatskim građanima. Radi vlastite sigurnosti, sigurnosti zemlje u kojoj živite, konzumirajte proizvode hrvatskih seljaka i hrvatskih ribara, jer štiteći nas, štitite sebe i kompletnu zajednicu u kojoj živimo. Hvala vam, gospodine Brlošiću. Što vi kažete na komentare naših gledatelja? Pa sigurno je da samodostatnost u Hrvatskoj je nešto što je najvažnije. U ovim trenucima se najviše priča o hrani, priča se o poljoprivredi. Nadam se da će se i nastaviti. Kada dođemo do samodostatnosti, u poljoprivredi neće biti otpuštanja. Tu će se do 100.000 novih radnih mjesta otvoriti i sigurno kada budemo imali svoju hranu, tada ćemo biti neovisni. A nadam se i Hrvatska poljoprivredna komora će se truditi i inzistirati da sve ono što je proizvedeno u Hrvatskoj, što je na moru uhvaćeno i što bude plasirano u našim trgovačkim lancima, mora imati oznaku da je to proizvedeno u Hrvatskoj i da svaki naš potrošač zna da kupujući tu hranu u stvari održava poljoprivrednika i ima svoju sigurnost i za svoje sljedeće generacije. Ministrice, li sada ova prilika, nažalost, u kojoj smo se našli, da se okrenemo svojim resursima? Ja moram ovdje reći kao netko koji ima veliku odgovornost u ovom resoru, u iznimno važnom strateškom resoru za Hrvatsko, da je virus, epidemija, ova iznimna, ozbiljna i teška situacija naravno nas ponukala na neke hitne i brze intervencije do kojih vjerojatno u tako kratkom roku ne bi dolazilo, naravno da toga ne. Ali u strateškom smislu se ništa nije promijenilo. Pokrenuli smo izradu strategije, pokrenuli smo novo programiranje, pokrenuli smo novi nacionalni sustav označavanja, digitalizaciju poljoprivrede, znači komuniciramo sa komorom redovito, pokrenuli smo iznimno široke sektorske dijaloge, tako ćemo nastaviti izmjene određene zakonske regulative kojima je cilj smanjiti administrativno opterećenje i to moramo nastaviti i rad o poljoprivredi, potporama, novom programiranju, razgovaramo na temelju kvantitativnih, kvalitativnih podataka, dubinskih dijagnostika, u razgovoru sa svim različitim podsektorima, tako ćemo i nastaviti, promatrat ćemo izravne poticaje, ali isto tako ona ulaganja u ruralnom razvoju koja će strukturno transformirati hrvatsku poljoprivredu. Imamo minutu, može li Hrvatska proizvoditi za svoje potrebe? Ovo što smo može, pitali gledatelje. Vidjeli smo komentare ljudi, hrvatski kupac traži hrvatsku robu, to je jasno. I treba potaknuti prave, stvarne proizvođače OPG da rade. To su ljudi koji uplaćuju doprinose, na kraju krajeva plaćaju porez, žive, održavaju ruralni prostor. Znači, treba potaknuti takve ljude kroz sustav poticaja, kroz sve olakšice koje može biti od poreznih olakšica i svega, da se zadrži taj, znači, taj ruralni prostor, da ljudi tu žive, proizvode i na kraju krajeva da prodaju svoju robu. Pa eto, jedna rečenica. Kupac u Hrvatskoj odlučuje o kupnji. Dakle, ako on odluči da će uzeti hrvatski proizvod, vjerujte da nema trgovca koji hrvatski proizvod neće staviti na police. I zadnja, još jedan put, dakle, strategija stvarno mora biti samodostatnost u hrani. To propagiraju i velike nacionalne ekonomije zemlje Europe.
Dakle, neka nam to bude cilj i vodilja i dobra organizacija otkupnih mjesta, otkupnih organizacija, proizvođačkih organizacija koje će tehnološki plasirati svoju robu na svaku policu, svaku trgovačku lanac. A ovaj tjedan čekamo otvaranje tržnica. Hvala vam puno što ste došli u večerašnje Otvoreno. Hvala gostima u Šibeniku i Osijeku. Naravno, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Ostanite doma, ostanite uz HRT. Doviđenja.